Iz kronika Središnje Hrvatske izdvajamo. Predsjednik vlade u posjeti Sisačko-moslavačkoj županiji. Gradsko vijeće grada Svete Nedelje. Proširenje vodovodne mreže u Slunju. Općina Lipovljani i ove će godine povodom nadolazećeg blagdana Uskrsa umirovljenicima koji imaju prebivalište na području općine te koji imaju mirovine do 2500 kuna dodijeliti jednokratnu novčanu pomoć, takozvanu uskrsnicu. Dakle, neovisno da li je mirovina ovoga starosna, da li je prijevremena, da li je inozemna nacionalna ili nacionalna naknada, ako je u iznosu do 2500 kuna, ostvaruje pravo na naknadu u iznosu od 100 do 300 kuna, ovisno o iznosu same mirovine. Mjera koju smo započeli još prije dvije godine kao božićnice, ali evo od prošle godine smo ju proširili i na uskrsnice i u kojoj smo evo u dvije godine utrošili više od 200 tisuća kuna. Oni s mirovinom do 1000 kuna dobit će 300 kuna uskrsnice. Oni s mirovinom od 1000 do 2000 kuna dobit će uskrsnicu od 200 kuna, a oni s mirovinom od 2000 do 2500 kuna dobit će uskrsnicu u iznosu od 100 kuna. Natječaj je raspisan, odnosno javni poziv, prije tjedan dana i traje do 8. travnja, dakle do kraja ovog tjedna, ali ono što je bitno napomenuti, dakle da svi oni koji su već u sustavu, koji su se ove dvije godine javili, popunili zahtjev, da ne moraju ponovo podnositi zahtjev, već se njima automatski sredstva isplatiti na njihove račune. A evo oni koji to još nisu napravili mogu popuniti zahtjev, obrazac koji se nalazi i na web stranicama općine Lipovljani. Načelnik Lipovljana Nikola Horvat napomenuo je kako je ova jednokratna pomoć umirovljenicima simbolična jer se ne radi o velikom iznosu pomoći, ali će donekle pripomoći povećanju njihova budžeta uoči Uskrsa. Posjet Sisačko-moslavačkoj županiji predsjednik vlade Andrej Plenković počeo je sastankom s predstavnicima Sisačko-moslavačke županije u poduzetničkom inkubatoru u Sisku. Na sastanku domaćin kojeg je bio Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak, predstavljeni su projekti županije i vlade vezani uz otklanjanje posljedica potresa i revitalizaciju. Potom je premijer obišao lokaciju gradnje novog mosta preko Odre na ulazu u Sisak, a zatim i radove na autocesti A11 na dionici Lekenik-Sisak na spoju s državnom cestom D36. Cilj našeg današnjeg posjeta je bio prije svega da napravimo jedan rezime brojnih aktivnosti koje provode država, županija i koje se odvijaju na području Sisačko-moslavačke županije, a oni idu u dva temeljna pravca. Jedan je obnova nakon potresa, drugi je naravno revitalizacija cijeloga ovoga područja Sisačko-moslavačke županije i posebno Banovine. Stoga smo zadovoljni da smo danas bili na gradilištima dva velika projekta. Projekta koje rade Hrvatske ceste i Hrvatske autoceste. Vidjeli ste na samom ulazu u Sisak novi most preko Odre koje grade Hrvatske ceste. Projekt vrijedan 65 milijuna kuna koji će bitno unaprijediti prometnu infrastrukturu samoga prilaza gradu Sisku. Projekt izgradnje mosta Odra trebao bi biti završen do idućeg ljeta. Kao i pripadajuće aktivnosti kojima će se doći do budućega čvora Sisak, dakle točke na koje će završiti ova autocesta. Mi smo sada na dionici između Lekenika i Siska, gdje su Hrvatske autoceste voditelj ovoga projekta uz izvođače Kola i Geotehniku sa svojim podizvođačima, koji grade 11 km punog profila autoceste, koji je kapitalan projekt na temelju odluke naše vlade odmah nakon potresa da ta buduća žila kucavica i prometa i kretanja ljudi i gospodarskog razvoja razvitka Sisačko-moslavačkoj županiji i gradu Sisku, a osobito i Petrinji i Glini, s obzirom da će se napraviti čvor koji će odvojiti jedan dio prometa direktno sa autoceste prema Petrinji i kasnije prema Glini, da jedan novi život. Radovi bi trebali biti gotovi prema planu za dvije godine od današnjeg dana. Čime
će Sisačko-moslavačka županija i grad Sisak uz novu regionalnu kartu potpora, gdje su sve investicije koje će ići u ovaj dio Hrvatske u bitno povoljnijem tretmanu nego što je to u drugim dijelovima Hrvatske. Dakle, povrh onoga što smo popravili jednu zaista neprimjerenu kartu potpora koja je bila prije, sada će ova županija ići 10, odnosno 15% više nego ostale, što znači da se investitorima u budućnosti isplati ulagati u Sisačko-moslavačku županiju. Razgovaralo se i o obnovi nakon potresa. Posebice ulaganja u obrazovnu, zdravstvenu infrastrukturu, kulturnu, socijalnu, kao i obnovu kuća, više stambenih zgrada, obiteljskih kuća, cestovnu infrastrukturu, elektroenergetsku infrastrukturu. Zaista je veliki posao već do sada obavljen, osobito u zdravstvenoj i obrazovnoj infrastrukturi. Ono što slijedi je daljnje ubrzavanje izgradnje obiteljskih kuća, stanova, više stambenih zgrada. U tijeku su brojni natječaji. Uz predsjednika vlade županiju su posjetili potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, potpredsjednik vlade Boris Milošević, ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković, ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Ivan Paladina, ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Nataša Tramišak, te državni tajnik Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje Gordan Hanžek. Od četvrtka 7. travnja pa do petka 15. travnja traju prijave za upis djece u programe koji se provode u Dječjem vrtiću Kutina. Ove godine upisi u Kutinski vrtić održavaju se mjesec dana ranije nego proteklih godina. I ove godine, kao i lani, Dječji vrtić Kutina provodi upise putem sustava e-građanin. Znači, roditelji će moći u periodu od 7. do 15. travnja od kuće prijaviti se na natječaj za upis djece u vrtić. Na natječaj se mogu prijaviti sva djeca i apeliram na sve roditelje da prijave svu djecu koja će imati potrebe za vrtićkim programima za sljedeću pedagošku godinu, kako bi mi mogli imati cjelokupnu potrebu, to jest da vidimo cjelokupnu potrebu svih roditelja na području grada Kutine. Elektronska prijava za Kutinski vrtić odnosi se na sve redovne programe koje ta ustanova pruža u svojim objektima. Upise ćemo provoditi za redovite programe, 10-satne programe koje imamo, znači, u Kutini, a od lani postoji u Banovoj Jaruzi, dok u Međuriću i u Međuriću imamo 5-satni program od 8 do 11 sati, a u Repušnici i dalje imamo igraonicu od 10 do 13 sati. Za sve detaljne informacije vezano za naše upise će se nalaziti na našim internetskim stranicama, tako da tamo roditelji mogu dobiti sve potpune i pravodobne informacije, kao i link za prijavu djece. Kutinski vrtić s elektronskim upisom djece susreo se još prošle godine. Mi smo lani bili jedan od 25 vrtića na području Republike Hrvatske koja je imala e-upise, tako da ove godine, evo, s naše strane nekako ipak malo lakše dišemo i jednostavniji nam je taj upis. Za sve roditelje koji neće se moći prijaviti ili nemaju informatičku podršku od kuće, oni će se najaviti u vrtić na dežurni broj telefona, dobit će svoj termin i zatim će doći u vrtić i mi ćemo ih kroz sustav e-građanina upisati u vrtić. Broj dežurnog mobitela vrtića za upis je 091 641 3013. Treba reći kako Kutinski vrtić u razdoblju od 7. do 15. travnja prima i prijave djece za program predškole. One se neće provoditi putem sustava e-građanina, već će roditelji svoje zahtjeve za upis dostaviti putem pošte ili putem mail adrese. Mail adresa glasi vrticskutinaupisi@gmail.com. Inače, u Kutinskom vrtiću predviđaju kako će na upisu moći primiti oko 150 djece, budući da ih toliko izlazi iz vrtića jer kreću u školu. Prema iskustvima iz prethodnih godina, uvijek je otprilike broj novo upisane djece bio sličan broju djece koja su napustila vrtić. Sisački umirovljenici, ponajviše korisnici doma za starije i nemoćne osobe, redoviti su sudionici preventivnih zdravstvenih akcija. Odazvali su se tako i na preventivnu zdravstvenu akciju u povodu Svjetskog dana zdravlja, koja je u Sisku bila organizirana na gradskoj tržnici Kontroba. Uglavnom moram reći da su naši korisnici ljudi prilično narušeni zdravlja i često sa puno bolesti.
Međutim, kad dođu dom, onda je to dobro kontrolirano zato što mi imamo zdravstveno osoblje, zapravo imamo jedan posve mirni život, život bez obaveza koje su oni imali kod svojih kuća i naravno da to u konačnici onda utječe i na njihovo zdravlje. Korisnici doma rado su podijelili pokoji savjet kako očuvati zdravlje i u poznijim godinama. Puno raditi, ali teška seljačka posle. Ja sam posavka, radila sam sve. I sad radim još i ovdje. Ručni rad, to je moje sve. I zadovoljstvo mi je to. I onda će biti druge godine. Možete jesti i špek, i meso, i sve, ali samo morate kalorije ručiti i onda budete dugo živjeli. Samo sam izbacio kruh i skinio kile. Bio sam 85 i skinuo sam na 77 kila i dobro. I bolje mi je sad za hodati se. Patronažne sestre Doma zdravlja Sisak u suradnji sa Sisačko-moslavačkom županijom ove godine provode preventivnu akciju povodom Svjetskog dana zdravlja. Cilj ove akcije je promicanje zdravlja i prevencija bolesti. Tu na gradskoj tržnici Kontroba došlo je puno ljudi iz doma umirovljenika i ovoga kupaca sa tržnice i ovoga akcija je uspješna, ima puno ljudi. Prepoznali smo nove pacijente sa šećernom bolesti, tek smo ih uputili dalje da se javi svojim liječnicima radi kontrole bolesti dalje. Akciji se pridružio i Sisačko-moslavački župan. Svaki puta kada govorimo o zdravlju i očuvanju zdravlja u Sisačko-moslavačkoj županiji, važno je napomenuti izvrstan rad našeg medicinskog i nemedicinskog osoblja u otežanim uvjetima koji su uzrokovani i koronavirusom, ali isto tako i potresom. Mnogi naši objekti u sustavu zdravstva su teško oštećeni u potresu i u krugu opće bolnice dr. Ivo Pediši Sisak, kao na primjer pedijatrija, nova interna, stara interna, zatim i odno. Isto tako bili su oštećeni objekti kojim su bili smješteni prije potresa i pedijatrija i oftalmologija, zatim naš odjel za venerologiju, odnosno za kožne bolesti na jodnom. Župan podsjeća kako su oštećeni i brojni zdravstveni objekti diljem županije. Isto tako su teško oštećeni i objekt u kojem je prije potresa bio odjel za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Petrinje, zatim pulmologija, palijativa, objekti Doma zdravlja Sisak i matična zgrada, isto tako ispostava u Žežini, zatim objekti Doma zdravlja Petrinja, ispostava u Jabukovcu, ispostava u Glinu, zatim objekti u kojem su bili smješteni i Zavod za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije i u Sisku i u Petrinji, zatim Zavod za hitnu medicinu i u Petrinji i u Glini. I u takvim otežanim uvjetima naš zdravstveni sustav funkcionira, prvenstveno zahvaljujući našem vrijednom medicinskom i nemedicinskom osoblju koji svoj posao zaista rade s ljubavlju. Župan je istakao kako je i na Svjetski dan zdravlja, koji je u županiji obilježen na 8 lokacija, iznimno bitno poslati poruku o važnosti prevencije u očuvanju zdravlja. Podsjeti me kako Svjetska zdravstvena organizacija obilježava Svjetski dan zdravlja od 1950. a ovogodišnji se obilježava pod sloganom Naš planet, naše zdravlje, kojim se želi podići svijest o utjecaju zdravog okoliša na dobrobit i zdravlje ljudi. Nakon 2 godine pauze zbog COVID epidemije, u Kutini će se ove godine ponovno održati Uskrsni sajam. Riječ je o tradicionalnoj manifestaciji koja je uvijek okupljala veliki broj sudionika. Koordinacijski odbor Kutina Grad prijatelj djece u suradnji sa turističkom zajednicom grada Kutine nakon 2 godine stanke uslijed pandemije koronavirusa ponovno organizira tradicionalnu manifestaciju Uskrsni sajam koja će se održati 13.4. u vremenu od 10 do 14 sati na trgu doktora Franje Tuđmana. Uskrsni sajam služi i turističkoj promociji Kutine. Zato što će privući mnoge posjetitelje i cilj nam je privući što više djece
i roditelja kako bi djeca predstavila svoj kreativni rad. Organizatori Uskrsnog sajma na dan njegova održavanja pripremaju raznolik program. Nastupat će nam prvi puta bend osnovne škole Mate Lovraka i osnovne škole Vladimira Vidrića, čemu se osobito veselimo. Samu manifestaciju otvorit će izložba likovnih uradaka osnovnih škola članova udruge Društva naše djeca i vrtićanaca iz dječjeg vrtića Kutina. Bit će i tradicionalne uskrsne igre pod vodstvom Slavice Moslavac koje obuhvaćaju kotrljanje pisanica i nošenje pisanica u žlici. Bit će i uskrsni igrokaz u režiji umjetničke dramske skupine Krid. Na Uskrsnom sajmu održat će se i prodaja prigodnih ukrasa. Ova manifestacija je suradnja između grada Kutine i gradskih ustanova i udruga, dakle koje su ranije ostvarile radionice na kojima su napravile brojne kreativne uratke koje će prikazati na čak 16 štandova i prodavati ih po simboličnim cijenama. S Uskrsnim sajmom Kutina otvara sezonu svojih ovogodišnjih manifestacija. Prva manifestacija nakon Uskrsnog sajma je tradicionalna biciklijada povodom Dana planeta Zemlje na biciklu u Moslavini koja će se održati 23. i 24. četvrtog. A zatim mjesec dana kasnije, 27. i 28. petog, nas očekuje i festival vina Moslavina. Sudeći prema najavama, Kutina bi nakon 2 godine pauze ponovno trebala zaživjeti sa svim svojim tradicionalnim manifestacijama na zadovoljstvo svih i organizatora i građana. Poduzetnički pothvat Mire Štimca iz skromnog sela Stankova pored Jastrebarskog donosi nam toplu priču o trudu, radu i uspjehu. Odlučili smo se otvoriti jedan mali kompleksić sa naših skromnih 6 soba i apartmanom. Znači onako u jednom malom, onako u rustikalnom stilu. No rustikalni stil namještaja koji je Miro izradio sa svojom suprugom nije tek puka estetska odluka. Gotovo svaki centimetar ovo pomno prenamijenjenog drva izvučeno je iz tradicionalne obiteljske štale koja je nekad činila dom siguran domaćim životinjama obitelji Štimac od kojih su nekad preživljavali. To drvo nas je u biti, kako smo rušili naše stare objekte i htjeli smo to da drvo ostane živjeti i dalje. Tako da smo ga odlučili unutra iskoristiti u tim našim sobama, da jednostavno dobi taj neki starinski štih. Za poslovne pothvate uvijek treba imati hrabrosti, a pogotovo u ovo vrijeme krize. No uz ljubav prema tradiciji svog kraja i skoro 2 desetljeća iskustva u izradi namještaja, Miro je odlučio uspjeti. Sljedeći godin će nam biti 20 godina poslovanja. Znači počeli smo kao jedan mali obrt, odnosno samostalno sam počeo raditi gdje mi se pridružio i moj otac i brat. I tako smo krenuli u taj naš mali poslovni svijet. Čekujemo, znači, razvitak, mislim, najviše radi naših tu okolice, Jaske, sela, znači jednostavno da poboljšamo neku kvalitetu tu na tom našem krugu. U ovom obećavajućem poslovnom početku Miru je odlučila podržati Jaskanska turistička zajednica i gradonačelnik Zvonimir Novosel. Mi smo iznimno počašćeni što se zapravo otvorio ovako jedna vrsta objekta, jer svaki objekt koji je otvoren u zadnje vrijeme u Jastrebarskom je svaki na svoj način poseban i drugačiji i vuče drugačiji profil ljudi. Ovdje možemo reći da se ovdje i s ovim otvaranjem objekta može razvijati jedna vrsta poslovnog turizma, jer se i danas otvorio jedan poslovni centar u samoj blizini smještenih jedinica. Evo, lijepo je u Jaski buja ponuda tih i sličnih takvih smještenih kapaciteta. Znači imamo negdje oko 30 objekata plus 2 hotela i lijepo je vidjeti da se ljudi odvažuju na ovakve poteze, zato je potražnja za turističkom ponudom na ovom našem području je sve veća i veća. Priča Mire Štimca, priča je koja daje nadu kako stvari ipak idu nabolje, te može biti inspiracija svima onima koji se u ovo vrijeme žele odvažiti na nove poduzetničke uspjehe. Stočarstvo, ratarstvo i vinogradarsko-vinarska proizvodnja djelatnosti su u sklopu poljoprivredne gospodarske grane s kojom se bavi najveći broj krašičkih domaćinstava. Zbog važnosti za cijelo gospodarstvo, općina Krašić potiče njihov razvoj u okviru financijskih mogućnosti svojega proračuna. Općina Krašić se trudi
kroz mjere poticaja u poljoprivredi na području općine, prije svega da potakne ono za što mislimo da imamo najbolje predispozicije, uvjete, to je svakako stočarstvo koje je tu od davnih vremena uvijek bilo prisutno. Nažalost, zadnjih 10 godina je dosta u padu zbog cijene prije svega mlijeka koja je preniska, ali još uvijek imamo nekoliko većih farmi ili obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, stoga to potičemo. Potičemo evo, umjetno osjemljivanje krava plotkinja sa 200 kuna po umjetnom osjemenjivanju, zatim dajemo 1000 kuna za svaku junicu koja se ostavi i u stadu da se stada povećavaju. Nakon toga, vrlo bitno je ovdje kod nas, evo imamo i prijevoz tog mlijeka, to smo poticali značajnije, sad je to i dalje na snazi, pošto su brojna sela, 3-4 sela, po tim brdima su razbacana ta gospodarstva, onda dosta je teško mlijeko sve skupiti, pa smo i tu uveli da po kilometru skupljanja tim mlijeka po tim rubnim selima se može ostvariti određena naknada, odnosno pomoć. U ekspanziji je posebno vinarstvo i vinogradarstvo, pri čemu vina iz ovoga dijela Zagrebačke županije zauzimaju sve značajnije mjesto u domaćoj potrošnji. Velike su mogućnosti i ekološke proizvodnje. Ovdje kod nas je oduvijek bilo vinogradarstvo, nekad su praktički naši stari gotovo i živjeli od silne proizvodnje, uistinu silne velike proizvodnje vina, proizvodnje rakije, pa i tu imamo poticanje za nove nasade vinograda, za nove nasade voćnjaka. Imamo i mjeru novu koja je zadnji 5-6 godina na snazi. Nažalost, tu evo pozivam i ovom prilikom ljude da se malo evo više informiraju, da dođu ako trebaju uopće na sastanak u Zagrebačku županiju. Ekološka poljoprivreda, mislim da ovdje u našem kraju je isto tako bogom dani uvjeti za to, posebno kad se uzme da je velik dio općine u parku prirode Žumberak, Samoborsko gorje, znači to jedno i drugo je kompatibilno, park prirode, ekološka poljoprivreda, da se ne koriste nikakvi pesticidi, zaštitna kemijska sredstva, da se proizvodi ti koji se proizvedu ono, kako kažeš, to priroda da, da budu ekološki, izvrsne kvalitete i da se onda naravno plasiraju kao takvi, a to bi značilo po puno većoj cijeni nego što je ova redovna tržišta za klasične poljoprivredne proizvode. Svim krašičkim poljoprivrednim gospodarstvima općina subvencionira nabavu novih poljoprivrednih strojeva s 5000 kuna. Važnost ovih ruralnih krajeva prepoznaje i Zagrebačka županija, koja isto tako daje novčane poticaje za razvoj poljoprivrede. Krašički poljoprivrednici mogu se javljati i na natječaje za poljoprivrednu djelatnost koje raspisuje lokalna akcijska grupa Valis Kolatis, čiji je član općina. Županijska skupština Zagrebačke županije objavila je javni poziv za predlaganje kandidata za članove i zamjenike članova Savjeta mladih Zagrebačke županije. Savjet mladih županije osniva se kao savjetodavno tijelo županije s ciljem aktivnog sudjelovanja mladih u razvoju javne politike za mlade na tom području. Kandidati za članove Savjeta mladih moraju biti s tog područja u dobi od 15 do navršenih 30 godina života. Prijedlozi se podnose Odboru za izbor i imenovanja do 19. travnja. Više o javnom pozivu možete pronaći na web stranici Savjeta mladih Zagrebačke županije. Osma sjednica Gradskog vijeća Svete Nedjelje započela je predstavljanjem novog vijećnika u sazivu Gradskog vijeća Darija Zajca, vijećnika iz redova SDP-a, koji je na toj poziciji zamijenio dosadašnju kolegicu Mariju Market. Nakon toga krenulo se sa aktualnim satom, na kojem su gradski vijećnici postavljali pitanja gradonačelniku Dariju Zurovcu i njegovim suradnicima. Jedno od njih bilo je vezano za privatne dječje vrtiće na području grada. S obzirom da je grad povećao udio sufinanciranja i time je pomogao roditeljima djece koja polaze privatne vrtiće, smatram da bi bilo korisno potaknuti vlasnike na poboljšanje materijalnih uvjeta i općenito uvjeta za djecu koja pohađaju privatne vrtiće, kako bi oni bili evo na nivou kao što je u našem gradskom vrtiću. I smatram bi bilo korisno ako bi to bilo, sad ne znam kako su njihovi ili nadzorni odbori ili vijeća posloženi, da možda grad ima i svog predstavnika s obzirom da određeni dio se i sufinancira. Mi nemamo
učešća u njihovim upravnim vijećima, obzirom da mi ne sufinanciramo vrtiće nego djecu i roditelje, tako da nemamo nikakve direktne ugovore sa vrtićima. Što se tiče podizanja naknade, mi smo u krajem prošle godine u prvom mjesecu imali sastanak sa svim privatnim vrtićima u koje pohađaju djeca koja nisu uspjela upisati gradski vrtić. Te obzirom na cijeli ovaj trend povećanja cijena, oni su najavili povećanje svoje ekonomske cijene vrtića, tako da smo mi pričekali da prođe prvi kvartal godine kako bi vidjeli kako se puni naš gradski proračun, da li imamo kapaciteta, i nakon toga evo gradonačelnik je potpisao odluku za podizanje subvencije sa 1000 na 1200 kuna. Na sjednici je također prihvaćeno izvješće o radu gradonačelnika Darija Zurovca u novom mandatu. Izvještaj je prihvaćen, danas su bile mnoge teme, pogotovo vezano što za otpad, što za sami dječji vrtić, što je bilo ogromna hajka zadnjih dana. Očekujem da će se hajka i nastaviti, pogotovo od nekih koji su fiktivno veliki borci za dobrobit drugih. A nažalost, uglavnom se bave nekakvim stvarima koje su više prigodne za nekakve razuzdane tinejdžere. Ali dobro, ako njima to paše da to rade sa, u svojim 50. godinama, ko sam ja da im sudim. Svih 12 točaka dnevnog reda jednoglasno je prihvaćeno, a prema riječima gradonačelnika Zurovca, u Svetoj Nedjelji uvijek ima stvari koje se mogu poboljšati. Naime, građanima su počeli dolaziti veći računi za vodu, što će biti prijavljeno Vijeću za vodne usluge, a grad će ponuditi pomoć u okviru pravnih savjeta. Samoborsko gradsko društvo Crvenog križa u svakodnevnoj je realizaciji brojnih humanitarnih programa, od pružanja pomoći starijima i nemoćnima, ljudima koji su u materijalnim poteškoćama, pa sve do najnovijih namijenjenih izbjeglima pred ruskom agresijom na Ukrajinu. Društvo djeluje osim u Samoboru i na području grada Svete Nedelje i općine Stupnik. Ono što je izazov u ovo današnje doba, i evo imamo, susrećemo se sa novim ratom koji nije nama i tako strani, nije nama tako davan, ali evo naše gradsko društvo kao i ostala društva Hrvatskog Crvenog križa djeluje u svojoj službi traženja, pomoći psihosocijalnoj podršci i isto tako podjeli humanitarne pomoći. A isto tako i one dodatne neke aktivnosti koje osluškujemo, koje su u potrebi naših sugrađana, a isto tako raseljenih osoba, evo poput održavanja, osiguravanja tečaja hrvatskog jezika i slične stvari gdje pomažemo našim raseljenim osobama, u službi smo tu upravo čovjeka. U Samoborskom Crvenom križu posebno su ponosni na rezultate akcija dobrovoljnog darivanja krvi kao redovite djelatnosti. S ponosom mogu reći da naš broj darivatelja krvi iz godine u godinu raste. Ove godine smo imali preko 2100 doza, što nam je do sada rekord, ali isto tako imali smo, bez obzira na epidemiju COVID, veći broj akcija, što je rezultiralo i većim brojem prikupljenih doza krvi. Samoborski Crveni križ uspješan je i u povlačenju evropskog novca za realizaciju svojih projekata. Provodili smo do sada i provodimo 4 europska projekta. Dva od njih su projekt za Želi. Prvi je bio u vrijednosti faza 1 malo veće od 2,5 milijuna kuna, drugi je bio 1 milijun kuna. Isto tako, gdje su bile zaposlene na prvom projektu 12 naših gerontodomaćica i voditelj projekta, u drugom je bilo zaposleno 10 žena. Vrijednost mu je bila 1 milijun kuna. Isto tako provodimo projekt Gerocentra Crvenog križa koji je namijenjen našim najstarijima, našim umirovljenicima, gdje imamo različitih aktivnosti od plesa, kulinarskih radionica, nordijskog hodanja, zdravstvenih radionica, a sve u svrhu kako bi starost naših umirovljenika i onih koji su kako se zove na nekoj margini društva sa svojim mirovinama, kako bi im upravo te neke radionice, aktivnosti osigurali gdje ne moraju oni participirati, znači apsolutno je sve pokriveno iz Europskog socijalnog fonda. Samoborski projekt Hiža Crvenog križa EU je financirala s 2 milijuna kuna, Gerocentar 1,5 milijuna. Ova organizacija u Samoboru djeluje na 3 lokacije,
Očekivanja su da će kroz projekte koje financira Europska unija riješiti i to pitanje te imati sjedište na jednom mjestu što bi olakšalo rad. U prostorijama Zagrebačke županije sazvana je prva sjednica Povjerenstva za ravnopravnost spolova na kojoj je trebao biti donesen plan rada za ovu godinu. Sjednica ipak na kraju nije održana zbog nedostatka kvoruma. Nažalost nije bilo kvoruma, evo što zbog COVID-a, što zbog neodaziva članica, evo što mi je jako žao, jer evo taj plan rada je potreban donijeti najprije na povjerenstvu, zatim se šalje županu na mišljenje i nakon toga na odobrenje skupštini Zagrebačke županije. U planu su sadržane sve aktivnosti vezane za ravnopravnost spolova, a predsjednica povjerenstva pojasnila nam je o kojim se aktivnostima radi. I on je usmjeren za evo veću toleranciju u cilju znači veće tolerancije, ravnopravnosti, uvažavanja evo svih ljudi, evo da bi na kraju krajeva svi zajedno, moram tako reći, mirno živjeli u zajednici. Gospođa Benc smatra da živimo u prilično tolerantnom društvu, ali da prostora za napredak uvijek ima, budući da postoje određeni problemi. Moglo bi se raditi na poboljšanju, na uvažavanju jednih prema drugima, jer evo, tko sam ja da sudim o nekome ili bilo ko da sudi o nekom drugom. Novi termin sjednice zakazan je za 26. travnja, a predsjednica povjerenstva vjeruje da će tada biti potrebno kvoruma, da će plan aktivnosti biti prihvaćen te proslijeđeno odobrenje Skupštini Zagrebačke županije. U povodu Svjetskog dana zdravlja koji se obilježava 7. travnja u Ivanić-Gradu je održana sjednica Savjeta za zdravlje Zagrebačke županije. Članovi imaju mnogo planova za boljitak zdravstvenog sustava županije. Kroz ove sjednice savjet ima, kao što mu samo ime govori, savjetodavnu ulogu. Želimo se pozabaviti općenito zdravstvenim sustavom na području Zagrebačke županije, vidjeti što mi svojim prijedlozima, svojim radom možemo doprinijeti kako bi se ta zdravstvena zaštita na području Zagrebačke županije unaprijedila i kako bi se sustav sam zdravstva u suradnji sa naravno ravnateljima ustanova i nadležnim tijelima županije, kako bi se uskladio, kako bi što bolje funkcionirao. Savjet za zdravlje broji 15 članova. Nadam se da će ovo tijelo, a to je Savjet za zdravlje, raditi kvalitetno svoj posao, čak sam siguran u to, da ćemo mi u Zagrebačkoj županiji imati puno savjeta, puno ideja kako da unaprijedimo naše zdravstvo, a mislim da Zagrebačka županija i da svi znate to i radi maksimalno koliko može. Nama je u svakom slučaju prioritet naš dom zdravlja, činimo sve to da taj dom zdravlja bude što, ima što kvalitetniju uslugu za naše građane i koliko god možemo ulažimo u to. Dodao je kako područje Zagrebačke županije nije dobilo dovoljno timova hitne medicinske pomoći, no županija nije čekala novac, sami su izdvojili sredstva, te će se zalagati za njih i uložiti u to da ih ima još više. Za nas je izuzetno važno konstituiranje ovog tijela, Savjet za zdravlje, koji spada pod skupštinu, kao važnog savjetodavnog tijela i ja bih rekla u stvari jednog iskretničara nama i kao politici kako kvalitetno poboljšati razinu zdravstvene zaštite, ali općenito zdravlja. Simbolično konstituirajuća sjednica Savjeta za zdravlje održana je na Svjetski dan zdravlja. On se obilježava od 1950. godine, a Svjetska zdravstvena organizacija obilježavanjem ovog dana ima cilj podizanja svijesti o određenoj zdravstvenoj temi koja je u tom trenutku obilježena kao prioritetna i zahtjeva pojačane napore. Na
Na dječjem igralištu u selu Trsteniku u Mariji Gorici mogla bi pozavidjeti i mnoga gradska djeca. Novo opločenje, stol s klupama, ljuljačke vrtuljak i ostale atrakcije vrijedni su 600 tisuća kuna. Ovo je samo jedan od 32 projekta koje je Zagrebačka županija sufinancirala putem javnog poziva za uređenje infrastrukture na ruralnim područjima u 2021. godini. Zahvaljujem Zagrebačkoj županiji i svima koji su prepoznali naš trud i da bi naši klinci imali sve ono što imaju velike sredine. Ponosni smo na izgrađeno igralište, to je treće u nizu u općini Marija Gorica. U pripremi su projekti za još dva takva igrališta, to je u Bijeloj Gorici i Kraju Gornjem, Sveti Križ, i mislim da bi s time zaokružili našu cjelinu kompletne općine Marija Gorica koja pokriva 10 sela. Osigurati jednake uvjete za život u ruralnim krajevima jedini je način da ih učinimo privlačnima, ako ne i privlačnijima za život od urbanih sredina. Čulo se iz usta vodećih ljudi Zagrebačke županije koji su obišli ovo novo uređeno dječje igralište. Zagrebačka županija je prije nekoliko godina odlučila uvesti ovu mjeru upravo radi toga da se ruralni prostori što više izjednače sa urbanim prostorima, da se više, što više izjednači život, kvaliteta života ljudi u ovim sredinama sa onima koji žive u gradovima. Dakle, 5 milijuna kuna je svake godine na raspolaganju, gradovi i općine ulažu svoja sredstva i evo, nastaje puno ovakvih dječjih igrališta, nastaje puno nerazvrstanih cesta, nastaje puno društvenih domova i sve one infrastrukture koja je u ruralnom prostoru izuzetno potrebna. Stoga je ovih dana raspisan novi javni poziv za tu namjenu vrijedan 5 milijuna kuna, a gradovi i općine koji prijave svoje projekte imaju mogućnost bespovratne potpore do 500 tisuća kuna po projektu. Evo ovo tu što danas gledamo, od 600 tisuća kuna, 250 tisuća uložila Zagrebačka županija, sve ostalo općina Marija Gorica. Dakle, oni su prepoznali naš projekt i oni svojim sredstvima su ga puno umnožili, dakle puno je više onoga što dobijemo nego što Zagrebačka županija uloži svake godine. Inače, Zagrebačka županija je u posljednje dvije godine kroz mjere ruralnog razvoja sufinancirala izgradnju i uređenje 18 nerazvrstanih cesta, 12 društvenih te 10 vatrogasnih domova, 12 energetskih obnova zgrada javne namjene, isto toliko dječjih igrališta te dva vrtića, sportsku dvoranu, parkiralište i jedan most. Za sve te investicije do sada je izdvojila oko 10 milijuna kuna. Grad Slunj nastavlja s ulaganjima u komunalnu infrastrukturu. Trenutno su najveće investicije u izgradnju vodovoda u naseljima Blaga i Glina, a projektira se i aglomeracija. To su dva infrastrukturna projekta u zajednici vrijedna oko 6 milijuna kuna. Ono na čemu radimo to je i projektiranje aglomeracije. Cilj je da se do kraja 2022. u potpunosti završi sva dokumentacija koja je potrebna za realizaciju takvog projekta. Naravno sa pogledom na NPO u narednom sedmogodišnjem razdoblju kako bi i grad Slunj zajedno sa svojim pripadajućim naseljima dobio takav jedan izuzetno važan projekt i to sa aspekta zaštite prirode, zaštite naših rastoka u kojima se upravo u ovom trenutku nalazimo, ali isto tako i sa prihvatom većeg broja gostiju u budućnosti, a s druge strane zaštite prirode. Vodovodna mreža naročito je važna za razvoj slunjskog turizma, za gospodarstvenike koji su investirali u smještajne ili ugostiteljske kapacitete. Stanovnici grada Slunja i pripadajućih naselja u ovom trenutku imaju 70% pokrivenu vodovodnu mrežu. Nakon ovih projekata i Blagaja i Gline, sigurno da će kvaliteta života na područjima te dve zajednice biti kud i kamo veća, jer postoji mogućnost razvoja turizma, bez vode nema ništa, ali isto tako preostaju još određena područja za koje se i projektira dokumentacija kako bi u budućnosti cjelokupno područje grada Slunja bilo pokriveno vodom. Uz investicije na užem gradskom području te u projekt Tajne voda u Rastokama, koji se financira sredstvima Europske unije, treba udovoljiti potrebama stanovništva i u ostalim ruralnim dijelovima Slunja.
Grad Slunj je grad koji ima 400 km kvadratnih sveukupnog područja sa 4100 stanovnika. U ovim trenucima i sa pogledom u budućnost svjesni smo da je i vodoopskrba i kanalizacija i sve ono što je izuzetno važno da bi ljudi na našim područjima ostali živjeti, da bi doprinijeli mogućnosti da se i drugi odluče živjeti na našem području, ali evo izuzetno teško je financijski skrojiti konstrukciju s obzirom na disperziranost i stanovništva po selima i puno lokalnih nerazvrstanih cesta. Uvijek se nastoji tijekom godine pronaći prioriteti za svaki mjesni odbor i za svaki dio kutka našega grada da se infrastruktura osigura kako bi život i u tim kutkovima bio što bolji u našem području. Mnogi se turisti na svom putu automobilom ili autobusom prema jugu Hrvatske, starom, dobrom državnom cestom broj 1 ili na povratku zaustavljaju u Slunju. Proteklo dvogodišnje pandemijsko vrijeme, a sada i najnovija neizvjesna politička situacija u Europi i svijetu, teško da će omogućiti planirani broj njihovih dolazaka. Zato se gosta želi privući i udovoljiti mu na sve moguće načine, pa i izgrađenom komunalnom infrastrukturom, asfaltiranim lokalnim cestama kojima će se udobno voziti na željenu slunjsku destinaciju, te vodovodom koji je stigao do svakog iznajmljivača soba ili apartmana.